ovo, to su sve moji Instagramići. Ovu situaciju, aha, to Kreša nešto radi, ali... Ove 3 fotke je fotkao prije barem 50 godina od moje none tata. Ovo mi je taj nono, znači od moje bake, none, mama i tata. I on je to fotkao. Samo su se drva razrasla. Evo jedini ne znam točno replicirat, pa ćemo nadomjestiti sa drugim lijepim sunsetom.